Kako nas je ova situacija sve natjerala da počnemo drugačije raditi i učiti, tako će i ova lektira biti drugačija. Zapravo, to neće biti samo lektira. Biće to naš razredni projekt, projekt našeg 4B. Njime ćemo pokazati koliko mnogo znamo i što sve možemo, ali najvažnije od svega, pokazat ćemo na djelu našu krilaticu koju smo osmislili na početku ove školske godine. Sjećate li se da smo ju ponosno istaknuli na panou kod vrata naše učionice? Znam da se sjećate da je svatko od nas osmislio svoj dio slagalice. 9 različitih i drugačijih dijelova koje smo potom složili u prekrasnu cjelinu u kojoj se svaki dio savršeno uklapao i upotpunjavao cjelovitu sliku. Kad bi nam bilo koji dio nedostajao, ne bismo bili cjeloviti i skladni. Zato vjerujem da ćemo kroz ovaj projekt zajedničkim doprinosom svakog od nas dokazati da smo, usprkos tome što smo fizički razdvojeni, sposobni za zajedništvo i za suradnju. I da će kao rezultat takvog našega rada ostati mnogo vrijednoga znanja i veselih trenutaka za pamćenje. Zato vas molim, upregnite sve svoje sposobnosti i zajedno krenimo u ovu pustolovinu. Zapamtite, tu smo jedni za druge. Sve možemo ako radimo zajedno. Kao što sam vam već najavila, cilj ovoga našega projekta je ponoviti znanja, uvježbati vještine i poboljšati sposobnosti koje smo stekli u ove prve 4 godine našega školovanja u osnovnoj školi. Dakle, nakon što prođemo kroz ovaj projekt, od vas očekujem da ćete se služiti različitim izvorima informacija, da ćete čitati tekstove i prema smjernicama pronaći i izdvojiti ključne pojmove iz teksta. Da ćete čitati tekst, prepričati ga na temelju bilježaka i samostalno napisati tekst, poštujući njegovu jednostavnu strukturu, a znamo da se tekstovi koje mi pišemo, sastavci, sastoje od 3 dijela, dakle uvoda, razrede i zaključka. I da ćete pritom upotrebljavati pridjeve te pravopisna pravila i da će slovopis biti čitak. Zatim, da ćete moći prikazati i objasniti podatke pomoću nekog grafičkog prikaza. Da ćete moći izraziti, odnosno objasniti primjerom, potkrijepiti svoj odgovor. Dakle, objasniti zapažanja, misli i osjećaje nakon pročitanog književnog teksta i da ćete moći zaključiti o vrijednim porukama i mudrim izrekama iz teksta i sve to naravno povezati s vlastitim iskustvom. Da ćete uspješno sudjelovati u raspravi i zaključiti o poštivanju, odnosno nepoštivanju ljudskih prava i prava djece, te predložiti načine rješavanja i sprječavanja nastanka problema. Da ćete povezivati znanja iz različitih područja i upotrijebiti ih, naravno, u rješavanju različitih problema. A sjećate li se ove najave lektire koju sam vam nedavno poslala? Ako budete pažljivo pratili, naučit ćete i vi napraviti ovakve najave. No, krenimo redom. Za početak, potrebno je da se svi prijavite na portal e-lektire kako biste mogli skinuti e-knjigu na svoje računalo. Još ćemo jednom ponoviti ovaj link na video u kojemu je objašnjeno kako se prijavljujete. Dakle, trebaju vam vaši korisnički podaci koje inače koristite za ulazak u e-dnevnik. Nakon što preuzmete knjigu Družba pere kvržice, vidjet ćete da je to dječji roman koji je napisao Mato Lovrak, pisac Vlaka u snijegu, kojega ste čitali u 3. razredu. No, prije čitanja romana, da bismo djelo do kraja mogli prihvatiti i razumjeti, važno je upoznati se, izbližiti s piscem,
i saznati zanimljivosti iz njegovog života. A kako ćemo prepoznati i razlikovati dobru zanimljivost od neke druge manje važne činjenice? Pa, ljudima je obično zanimljivo ono što im je ili jako slično, s čime se mogu povezati, ili ono što je potpuno različito od njih samih, od njihovih uvjerenja i načina reagiranja. Zato ćemo mi na početku krenuti u istraživanje zanimljivosti o piscu Mati Lovraku i sve njih uspoređivati sa samima sobom. Jer ne bi bilo za ne. Da će sjeru i prikažu jednu zanimljivu piscu za radi znači Mati i smo već kod Mati Lovraka. Znate li da u vašini blizini je osnovna škola ime tog poznatog hrvatskog pisca? O kojem je mjestu riječ? To vam ja neću otkriti. Pokušajte istražiti i pronaći tu školu. Razmišljajte koji način krenuti u istraživanje i saznati. Naravno. A put kojim ćete doći do rješenja, što je krenuti? Kako sam vam rečila, početak pisca e-knjizi, pročitajte poglavlje o autoru, koja nalazi na četvrtoj stranici u preuzetoj knjizi i u tom ćete tekstu naći mnogo informacija o Mati Lovraku. A tvoj je zadatak da od ponuđenih zadataka koje ćeš sada vidjeti izabereš jedan koji ti je najzanimljiviji, a vezan je uz Lovrakov posao ili uz sličnost Mate Lovraka i Erika Kessera, ili osnovi romana Družba Pere Kvržice u Drugom svjetskom ratu. No, idemo redom. Prva runa znači na četvrtoj stranici. Vezano je uz Lovrakov posao. Tvoj zadatak najprije pronaći što je to Mato Lovrak radio. Kakav je bio dok je radio? Za čim je na svome poslu težio? Kako je izgledao njegov radni dan? Sigurno će ti biti blisko kad saznaš ove informacije. Nakon što pronađeš opis njegove učionice i opis rada u njoj, usporedi Lovrakovu učionicu s našom učionicom, učionicom 4. B. I prikaži sličnosti i razlike između naše i njegove učionice. Razmisli na koji način možeš prikazati što je slično, a što različito između naše i njegove učionice. Evo, na primjer, za prikaz sličnosti i razlika možeš koristiti ovakvu T-tablicu podijeljenu na dva dijela, s jedne strane sa sličnosti, a s druge strane razlike. Ili možeš koristiti ovakav dijagram s dva kruga koja se međusobno sjeku. On se zove Venov dijagram i u njega upisujemo razlike u jedan, lijevi recimo Lovrakova učionica, u desni krug učionica 4. B u Begetincima. U sredinu, tamo gdje se ta dva kruga sjeku, tamo ćemo staviti koje su sličnosti između te dvije učionice. I na kraju, sastavkom sa slikovitim opisom, predstavi našu učionicu. Ne zaboravi u svom sastavku upotrijebiti puno pridjeva, usporedbi, personifikacija, jer to je slikoviti opis, i u najmanje 10 rečenica. Pritom pazi na trodijelnu strukturu. Dakle, moraš imati uvod, glavni dio i zaključak.
Kako bi to što bolje napravio, predlažem ti da najprije napraviš plan ovoga opisa, a zatim prema planu napišeš i cijeli sastavak. E sad, ima i onih, vjerujem, koji smatraju da ova prva ponuđena zanimljivost zapravo i baš i nije zanimljivost, jer ne mogu pronaći vezu između Lovrakove i naše učionice. Pa će tima možda odgovarati ova druga. U njoj, dakle, radimo sličnost između Mate Lovraka i Erika Kestnera. Također, u tekstu o autoru na 4. stranici e-knjige kažu da su Mato Lovrak i Erik Kestner jako slični u opisivanju osobina likova. Dakle, tvoj zadatak pronaći informacije o likovima koje su osmislili ova dva pisca, zatim izdvojiti i ispisati sličnosti pri opisu osobina junaka koju ova dvojica koriste. A sve te informacije koje prikupiš organiziraj grafički. Za ovaj zadatak možeš recimo upotrijebiti umnu mapu ili neki drugi sličan prikaz. A možeš se poslužiti i digitalnim alatom, na primjer ovim oblakom riječi koji ćeš pronaći na stranici wordart.com. Zatim, prisjeti se pročitanog Kestnerovog romana Blizanke, kojeg smo čitali ove školske godine i u kojem smo upoznali dvije glavne junakinje, Luizu i Lotu. Sjetite se, kad smo analizirali osobine ove dvije sestre, tražili ste sličnosti sa samima sobom i uspjeli ste ih naći mnogo. Kestnerove junakinje, dakle i vi, imate mnogo zajedničkog. Sada će tvoj zadatak, ako odabereš ovu zanimljivost, biti predvidjeti kakve će osobine imati junak Lovrakova romana. Dakle, uživi se u ulogu pisca i opiši glavnog junaka i njegove osobine onako kako misliš da bi to učinio Mato Lovrak. Kad također mora imati najmanje 10 rečenica. Isto tako pazi na trodijelnu strukturu opisa, dakle moraš imati uvod i glavni dio i zaključak. I ovdje vrijedi pravilo da najprije napraviš plan opisa, a zatim ga prema planu pišeš. Ako ni u ovoj zanimljivosti ne vidiš što je tu zanimljivo, dakle što to ima veze s tobom, pokušaj s ovime. Treća zanimljivost je sudbina romana Družba Perekvržice u Drugom svjetskom ratu. Zamisli da si novinar u vrijeme Drugog svjetskog rata i da pratiš događaje koji su vezani uz Lovrakov roman. Osmisli vijest o sudbini Lovrakovog romana i grafički kaži, na primjer pomoću umne mape ili nekog digitalnog alata, kao recimo onoga kojega sam ja upotrijebila pri navi vijesti o e-lektiri, a nalazi se na ovoj poveznici koju sada vidiš na ekranu. Ne zaboravi da vijest mora odgovarati na pitanja tko, što, gdje, kada, kako i zašto. Vjerojatno će te sudbina Lovrakova romana u Drugom svjetskom ratu šokirati i natjerati te na razmišljanje o vrijednostima, o slobodama i pravima. Zato dobro razmisli o ljudskim pravima, vrijednostima i slobodama nekad u prošlosti, danas i kako će to izgledati u budućnosti. I u obliku sastavka od najmanje 10 rečenica iznesi svoj stav o tome. Poveži ono što si saznao o ljudskim pravima i slobodama nekada s onime što je danas, te primjerima pokaži svoj stav o tome. Predloži i rješi. Također pazi na trodijelnu strukturu sastavka i također prije nego što kreneš napravi plan, a zatim prema planu piši sastavak. Kako bi u svakom trenutku svoga rada znali gdje ste,
Pomoći će vam ova lista za samoprocjenu. Ovdje je u nastavku i u njoj ćeš pratiti vlastiti napredak i osigurati si pregled odrađenog. Dakle, ovdje su koraci kojima ćeš doći do cilja. A nakon što se prijaviš na portal e-škole i preuzmeš roman Družbu Pere Kvržice na svoje računalo, pročitaj poglavlje o autoru. Zatim od one tri ponuđene zanimljivosti o Mati Lovraku odaberi jednu i riješi zadatke vezane uz tu zanimljivost. Ne zaboravi istražiti i zapisati gdje je susjedna škola Mate Lovraka. Nakon što si to sve učinio, uradak pošalji meni, svojoj učiteljici i ako je sve u redu, osvojit ćeš značku tragača zanimljivosti o Mati Lovraku. U slučaju da u listi za samoprocjenu označiš trebam pomoć, tada se obrati učiteljici pa ćemo zajedno pronaći rješenje kako taj dio zadatka obaviti. Za vrijeme rada pomoći će vam i ova rubrika za vrednovanje pomoću koje ćemo vrednovati i ocijeniti vaše uratke. Proučite dobro koje su sastavljanja. Ako odaberete prvi ili možda drugi zadatak, prvu ili drugu zanimljivost, sastavnice su ovdje na ovome slajdu koji vidite. A ako odaberete treći zadatak ili treću zanimljivost, tada je rubrika i sastavnice su ovdje u ovoj rubrici. Dakle, za svaku sastavnicu potrudi se veći broj bodova. Evo, na primjer, ako se služiš različitim izvorima informacija, to je ova prva informacija, sigurno imaš 5 bodova. Također, ako pronalaziš što je ključno u tekstu, onda si isto u stupcu za 5 bodova. Ako, recimo, ne napišeš sastavak prema uputama i sastavak pravopisno vrlo netočan, tada za taj dio zadatka, nažalost, nećeš dobiti bodove. Kada imaš sve bodove za svaku odrađenu sastavnicu, vidjet ćeš koliko ukupno imaš bodova i koju ćeš ocjenu za to dobiti. Evo još jedan puta svih 6 sastavnica koje su važne za ovaj projekt i prema kojima će vrednovati vaš uradak. Dakle, to je različiti izvori informacija, ključni pojmovi iz teksta, oblikovanje teksta, grafički prikaz podataka, objašnjenje, usporedba i vlastiti primjer, te povezivanje znanja i rješavanje problema. Za ovaj bit će vam dovoljno 10 dana, dakle rok je 1.5.2020. godine. I evo, za kraj sam vam pripremila glazbenu poslasticu Koračnic srca slože koji su napisali Mladen Kušec i Pero Gotovac prema romanu Mate Lovraka Družba Pere Kvržice. Možete je poslušati na ovoj poveznici. Evo, ja ću se od vas oprostiti s riječima tko radi, ne boji se gladi. Sretno i čujemo se uskoro. Hvala vas. Vaša učiteljica Iva.